Ove godine navršava se 40 godina od održavanja Uskrs festa, koji je prvi održan 1979. godine. Ove godine ćemo ga proslaviti svečano kao i proteklih godina u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskoga 28. travnja na Mladi Uskrs ili na Bijelu nedjelju. Pa vas, evo sve vas gledatelje, pogotovo mlade, pozivamo da dođete, da sudjelujete, da budete prisutni i da tako zajednički svi skupa lijepo i ove godine proslavimo Uskrsnuće Gospodine.